Raja, evo još jedan video sa sela. Ja sam nabavio sebi ovaj limun, kao što možete vidjeti. Hoću da sebi uzgojim domaći limun. Jedan sam limun neki dan ubro, imam ovdje još 4 komada. I evo da znate kad snimam. Ovo je sredina marta 2022. godine. Ovaj mi je limun bio ovdje, kao što možete vidjeti u ovoj zemlji. Ja sam sad tu ubacio ovi potrošeni jaja, pomiješao sa zemljom, kupio sam još jednu vreću zemlje da obnovim zemlju. Ovu staru zemlju sam skinuo sa korijenja i sad ću ja to sve ovdje da ubacim da bi ovaj moj limun bio spreman za ovu sezonu. I nadam se da ću ovdje barem dobiti jedno 50 ovih limunčića za svoju omiljenu limunadu. I to limunadu sa korom. Evo vidite kako izgledaju ovi moji limuni preko zime. Inače, prošla godina je bila slaba za limun. Mnogi su mi ovi limunovi otpali. Prije nešto su se zametno. Evo ovako, dođu do ove veličine, kao što vidite, ovi pupoljci. I onda je to dosta opadalo, tako da mi je dosta toga propalo. Ostalo je samo 5 limunova. I nadam se da će ova godina biti dosta uspješnija. Obraću malo veću pažnju na ovu zemlju i iz ove sve, kako da kažem, derivate koje treba dodavati zemlji, pa ću vam to sve snimiti. I pratit ćemo napredak ovog mog limuna koji raste ovdje kod mene na selu. Upravo sam ja prebacio ovaj limun, to vam nisam mogao snimiti jer morao sam koristiti oba dvije ruke, pošto je potežak. I sad ću da ubacim ovu zemlju, novu zemlju iz ove kante. I ja mislim da će onda biti sve ok. Evo ga Raja, jesam li ja to odlično sve uradio? Šta kažete? Moj limunčić je spreman za ovu godinu. Pa ćemo ga pratiti kako napreduje. Raja, zaboravio sam još da malo ošišam ovaj limun. Evo vidite, on je meni prerastao. Ali pošto ga držim vam u prostoriji preko zime, da ne budera u plafon. Ja njega da odcaparim. Jaj, ove makaza jesu smotane. Kako fino miriše i da samo znate. Tu ću ga. Onda ću ga ovdje odcaparit malo. Ja sam tu dobro uradio. Sad ću on brzo izrasti. Gdje bi još mogo... Caparit ću ga i ovdje. To je ova. Tako. Mislim da sam tu radio kako treba. Ovo ovamo, što vidite, to ono već što sam snimao video, što sam posio da imam rasadi. Inače sam sad malo samo iznio iz ove prostorije gdje bude mi ovaj limun. Tamo to držim. Pokrio sam najlonom. Pošto još imam raza na veće, nego sam sad iznio malo da zalijem. Pa ću ponovno ovam prostoriju da unesem. Jer da mi je tu malo nerida. Ovo mi je sve u fazi spremanja velikog, što bi narod rekao. Malo da ja samo zalijem ovo. I to će da bude odlično. Pa ću vam dalje snimiti kako napreduje klijanje ovog sjemena što sam ja posijao. Briši, briši kad nisi razmišljio. Raja, neće vam dozvoliti da vi meni tu negativno komentaršite ispod videa. Sigurno ste vidjeli da je vaza prljava i vi bi odmah negativno pisali kako sam ja dozvolio da vam bude inako prljava i smolava. Šta se zapravo desilo? Ja sam napravio jednu veliku grešku oko limuna. Nisam dodao kalcijum. I ovi listovi su skroz bili masni. I vaza i listovi. Čak sam i tepih vam u prostoriji uprljao tu masnoću. I to je sve zbog toga što je limunu falilo kalcijuma. Znači, ako osjetite da su limunu, da su ovi listovi masni, fali mu kalcijuma. Ja sam to kupio u prahu, razmutio i prije par dana stavio i vjerovalo ne, nigdje više nijedan list nije mastan. Također sam dodao, kao što ste imali priliku da vidite, zemlje je značno za kriječenje, ću vam ja pokazivati koja je firma, koja je to firma, koja je to firma, da im napravimo reklamu, malo ste priliku, kako je to sve izgledalo. Također sam dodao i ovi ljuski od jajeta.
jer i one daju tu što bi se rekao kaloričnu vrijednost da bude sve ok. Trljaj ti još to, jer nisi razmišljao. Lijepi moj limunčić, zaboravio sam reći da je za limun također važno da mu lijepo pričate. Znači, ko svom najboljem prijatelju, ko svojoj djevojci, samo mu tepajte, pričajte i on ima da raste još brže. Lijepi moj limunčić, da mi barem 100 plodića limunčića daš. Da mogu sebi napraviti barem 100 limunada.